Zar nije fantastičan pogled? Ovaj vam stan nudi svaki dan ovaj pogled ako bi ga kupili. Mi se nalazimo u projektu Herzogsokalstraße, zgrada je prošle godine završena, mi smo na 6. katu sa liftom. Kako vidite, svudje isto parket, podno grejanje, imate u stanu kuhinju, ovdje se ulazi u stan. Na desnoj strani se nalazi toalete. Imate u stanu 2 toaleta, jedno kupatilo sa kadom. Na lijevoj strani imate isto dječju sobu, onda za roditelje veliku spavaču sobu. Ovdje na desnoj strani imamo još jednu dječju sobu, znači 3 spavači, 1 primač i boravak. Također ovdje na lijevoj strani imate kupatilo sa toaletom i sa kadom, isto mjesto za perilicu. Stan se nalazi u jako dobrom stanju, ispred zgrade vam je tramvaj, s njim možete za 4 stacione da dođete do metra, do UAZ Gran, brzi voz je preko puta, kontaktirajte nas, Klasan Apartimobilien.